Dobar dan. Dobar dan. Veselite li se početku nove školske godine? Da. Što vas najviše veseli? Kemija. A, druženje s prijateljima. Najvjerojatnije. Da li su vam praznici brzo prošli? Prebrzo. Ja. Što duže, to bolje. Kako ste ih proveli? Odlično. Sarkastično. Pola ljeta u Hrvatskoj, pola u Njemačkoj. Iskreno sam tak. Kemija. Pa sam tak, biti s prijateljima i jednostavno. Naravno, strašno. Jel bi volio da su praznici duži? Na, da. U čem se najviše raduješ sad kad je počela škola? Pa, nazad s ekipom, druženje. Da li bi volio da su praznici duži? Da. Kako si proveo praznike? Lijepo, jako. Da pijući, zezajući se i da. Koji ti je najdraži predmet u školi i čem se sad raduješ? Mora biti nešto što se čemu se raduješ? Povijes. Ne. Koji si razred? Prvi i B. Da li si uzbuđen jer... Ne baš. Da li ti se sviđa gimnazija? Da. Što ti se najviše dopada? Škola. Jako, jako, jako. Ja. Da, naravno. Ne, nek su kraći, što kraće prazno. Ja to upijem. Zezam se, nek su duži. A čem se sad najviše veselite? Testovima. Maturi, maturi. Maturi. Ne? Ja, jako. I što vas najviše veseli? Sve. Jako sam perspektivan u oči ove školske godine. A da li bi voljeli da su praznici duži? Ne, ja bih htio da je cijelo vrijeme škola. Koji ti je predmet najdraži? Nema predmeta kojeg ja ne volim. Ne volim, neću u školu. A kako si proveo praznike i da li bi volio da su duži? Dobro, bilo. Volio da su duži. Baraj vas od 3 mjeseca. Koji si razred? 3. srednji. Ne. Zašto? Malo su praznici trebali. Da, pre malo. Da li bi voljeli da se duži? Da. Ali veselim. Onak mislim više ne zbog učenja, već ovako više zbog društva i to. Pa zato što smo prebrzo prošli praznici. Da li bi volio da se duži? Volio da se duži i to jedno 3 mjeseca duži. Pa u jednu ruku da, u drugu ne. U koju da, u koju ne? U lijevu da, u desnu ne. Da li bi voljela da su praznici duži? Pa da, još bar mjesec dana. Veselite li se novoj školskoj godini? Ne. Zašto? Pa, ne ide mi se u školu. A da li bi volio da su praznici duži? Da. Da. Što vas najviše veseli? Učenje. Ne. Ne volite praznike? Ne. Zašto? Zato što nema škole. Da. Volite ići u školu? Da. A jeste vi najbolji prijatelji? Da. Ne. Zašto? A zašto će biti dosadno i naporno. Pa lijepo sam ih provela, ali bolje da su bili duži. Koliko? A još 2-3 tjedna barem. Ne. Zašto? Pa ne znam, ne volim školu. Veselim se novoj školskoj godini, jer ću poznat nove prijatelje, nove profesore. A, veselim se. I puno novih ocjena. Da, nove ocjene. A vi ste sad prvi razred? Da. Da. Pazani. Pazani. Nemojte sad to staviti. Da, ovo ljeto je brzo proletlo. I kako ste provele praznike? Odlično. Ludo. Super. Da. Da. I kako ste proveli praznike? Odlično. Baš ne šuti. Pa da što prije završimo, da skupimo dobri ocjene. I da budemo dobri, ove školske godine ne bježemo. Ne baš. Zašto? Što vas ne veseli? Škola. Veseli. Što te najviše veseli? Ponovno vidjeti profesore i prijatelje. Koji ti je najdraži profesor? Profesorica Lidija Božić. A da li bi volio da su praznici duži? Ne bi volio. Ne bi? Ne. Zašto? Pa baš zbog toga, kao što sam već rekao, veselim se početku godine i susretu s prijateljima. A da li imaš neki najdraži predmet? Imam. Povijest kod profesorice Musil.
Da, poznajem profesoricu Musil i profesoricu Božić. Ne, definitivno. Da li bi volio da su praznici duži? Da. I kako makar još mjesec dana. Kako si proveo ove praznike? Pa, pre televizorom. Pa evo, sad ću peti razred, veselim se, učiteljice su odlične, praznici su bili dobri. Iako nisam išla na more, bilo mi je lijepo kod kuće.